Sigurno ste se našli nekad u situaciji da ste na fešti i znate svirati samo 2, 3 ili 4 akorda, a tonalitet pjesme ne odgovara vašem glasu. Ja sam Kristina iz Music Maxa i za vas imam Capodaster. Možda znate samo 3 akorda, recimo pjesma Knocking on Heaven's Door. G, D, A mol. A vaša pjevačica, možda je to preduboko. Znači, kapodasterom, postavljanjem na treće polje, mijenjamo cijeli tonalitet, ali još uvijek svirate iste akorde, možda se drugačije zovu i ne znate kako se zovu, ali će biti lakše pjevačici zapjevati. Još uvijek svirate iste akorde, ali čujete razliku u tonalitetu. Ovaj flight capodaster vrlo je jednostavan za korištenje, znači samo ga postavite na željeno polje i to je zapravo cijela mudrost ove priče. Isti capodaster možete koristiti i za električnu gitaru, a ako želite možda klasiku, imamo i za klasiku, ali drugi model. Ako vas zanima više informacija o ovom našem artiklu, možete pogledati na www.musicmax.hr.